Ne, pa ne moramo ravno biti. Većinom od kazališta za ljude koji su kazališna publika, tako da neće biti ni baklji, ni spaljivanja mađarskih zastava ovdje kod Hanjka. Ja bih samo htio pozvati sve koji nisu s nama ovdje fizički, da mogu i preko YouTube-a i preko Facebook stranice pratiti prosvjed. Još jednom bih upozorio, dakle, na držanje korona mjera, odnosno na držanje razmaka. Hrvatsko narodno kazalište, gdje smo prije nepuna 4 mjeseca postavili svijeće za našeg kolegu, člana, dugogodišnjeg člana Opernog zbora Anto Tomića, koji je umro od virusa COVID-19. Što se dogodilo u međuvremenu? Puno i malo. Puno u senzibiliziranju zaposlenika i javnosti o neodrživoj situaciji u Hrvatskom narodnom kazalištu i malo u smislu korijenitih promjena u upravljanju našom najvećom nacionalnom kazališnom institucijom. Ovaj proces je organiziran zbog neizdrživog kaosa i nestanka pretpostavki za produciranje umjetničkog programa. Glavna slika je devastirana, kako smanjenim brojem premijernih naslova, tako i smanjenim brojem repriznih izvedbi. Od ugovorom o financiranju predviđenih 60 opernih predstava na velikoj sceni, u proteklim je sezonama izvađeno njih čak 20% manje. Taj se gubitak ne može nadomjestiti koncertima ni igrokazima u foajeu. Naslovima koji ne spadaju u nacionalno kazalište, te se na umjetan način stvara krivi dojam raznolikosti. Forsiranje koprodukcijskih projekata pod krinkom financijske isplativosti i međunarodno pozicionirana opere u kojima sudjeluje mali broj članova ansambla ne mogu biti baza repertoara opere HNK. Opere, zbora opere Hrvatskog narodnog kazališta Marija Pokuna. Primjeri loše organizacije su tjedne i dnevne promjene u rasporedu rada, prekratki rokovi za kvalitetnu pripremu umjetnika, pa se publika može samo nadati da će vidjeti naslov za koji je kupila ulaznica. Tako se o otkazivanju izvedbe pretplatnici obavještavaju putem Facebook stranice tek nekoliko sati prije same predstave.